Ja sam Robert Pribarić, član i jedan od osnivača udruge Eripio. Specijalizirao sam spašavanje na vodama i spašavanje iz ruševina. Volonter sam od 2009. godine i to ne samo u udruzi Eripio, nego i državnoj interventnoj postrojbi civilne zaštite Rijeka. Eripio je hrvatska udruga za promicanje tehnika i vrijednosti civilne zaštite. Inače, naziv je udruga dobila po latinskoj riječi Eripio, što znači spašavanje. Osnovana je 2012. godine i jedina je udruga u Hrvatskoj specijalizirana za ispomoć pučanstvu tijekom velikih nesreća i katastrofa, kao što su, na primjer, poplave, potresi, kontaminacije, ispomoć tijekom migracijskih kriza itd. Udruga predstavlja bazu državne intervencijske postrojbe civilne zaštite Rijeka i trenutno broji oko 65 volontera. Tijekom dugogodišnjeg volontiranja sudjelovao sam u raznim akcijama i vježbama, šta u inozemstvu, šta u Hrvatskoj. Od nekih bitnih angažmana što sam imao u Hrvatskoj je bila županjska postavina kad su bile poplave, gdje smo radili na izvlačenju i spašavanju šta stoke, šta ljudi, šta iz poplavljenih područja. Imao sam angažman i na u Opatovcu kada je bila migrantska kriza, isto tako i u Slavonskom Brodu. Što se tiče vanjskog, izvan Hrvatske angažmana, imali smo par vježbi, pripremnih vježbi. To je bilo u Francuskoj, Sloveniji, Crna Gora i to bi bilo prilike to što se tiče izvan Hrvatske. Robert Ribarić je jedan od najaktivnijih članova udruge. Bog čovjeku u pravilu da jednu do dvije specijalnosti, jedan do dvije talenta. Robert Ribarić ih ima najmanje 5. I iznimno nam je čast da je njegov rad, trud i angažman prepoznat kroz dobivanje ove nagrade.